Korak je vijenac pelina, mračan je kalež otrova. Biti slab, jer mi je mučno biti sam. Ove moraju napustiti domove za nezbrinutu djecu i udomiteljske obitelji, a koja imaju želju, no ne i mogućnosti, nastaviti fakultetsko obrazovanje. Akciju podržavamo svi održavanjem humanitarnih koncerata i pozivima na besplatni humanitarni broj. Da ne gubimo prežavno vrijeme, idemo na ovo za što smo se našli. Jer danas slavimo ljubav, slavimo osjećaj za druge, a takvi su dani. I gledamo, dio akcija je posebna vrijedna pažnje da upravo pomognemo oni koji su sami. Tako, posebno pozdravljam studente, večeras je tu s nama trebalo biti, ali dodijeljujemo praktično 8 stipendija. Važno je napomenuti da je to 8 petogodišnjih stipendija. Imamo 2 studenta kojima smo produžili stipendiranje, oni su tu sa nama i glavni smisao današnjeg druženja je upravo dodjela njihovih stipendija. Upravo ovakvom prigodom, koja je jedan od najboljih primjera i vrhunaca onoga što mi u našim Rotary životima činimo i našeg Rotary djelovanja. Ima nas preko 1.200.000 diljem svijeta i ono što nam je svima zajedničko je upravo ta naša vizija boljeg svijeta. Svim uzvanicima koji su večeras ovdje na jednom prekrasnom događanju i zbivanju, a to je dodjela stipendija i to dugotrajnih petogodišnjih stipendija ovim mladim ljudima koji će krenuti, a neki su već doduše krenuli u onaj akademski život i ostvariti i razviti svoje pune intelektualne i umne kapacitete. Jer, znate, ima jedno ulaganje koje je definitivno neosporno, to je ulaganje u obrazovanje i u tim ulaganjem niti jedan pojedinac ne može promašiti. Vjerojatno je to i izrazito dobro ulaganje i za sve kompanije, ali jednako tako i za društva i države. Još jedna. Možda, gospoda. Još jedna. Prvo.